Županijska lučka uprava već neko vrijeme planirala je obnovu kaša, no problem je bio financijski aspekt ovog projekta. Mi smo napravili projektnu dokumentaciju koju smo uložili oko 1 milijun kuna, međutim nismo mogli isfinancirati cijeli taj projekt budući da je prezahtjevan financijski za Županijsku lučku upravu. Našli smo, odnosno dogovorili smo se sa društvom prijatelja Dubrovačke starine kojom se ovom prilikom zahvaljujem. Oni će preuzeti projekt i samu obnovu financiranja valobrana kaše. Iz društva su također potvrdili dobru suradnju sa Županijskom lučkom upravom, a kako kažu, ovaj projekt su vrlo rado prihvatili. Mi u društvu prijatelja smo uvijek smatrali da su kaše važan objekat, kako fortifikacijski, dakle i dio zidina, kao i dio gradske luke, i mi smo ga uvijek i željeli obnoviti. Međutim, nismo bili zadovoljni s projektom koji je Županija naručila i imala, i zato smo malo oklijevali. Na kraju smo prihvatili na način da ćemo prvo mi snimiti postojeće stanje i to smo već naručili, ti su radovi već počeli, a kad budemo imali snimak postojećeg stanja, onda ćemo prema tome zadati projektne zadatke projektantu kojeg odaberemo. Sanacija kaša prioritetan je projekt, no najvažnije je prvo utvrditi točno stanje valobrana. Upravo je naš akcent na tome da snimimo postojeće stanje i da tome poslu pristupimo odgovorno, ali i hladno i onako kako treba raditi svaki posao. Već stoljećima valobran kaše jedan je od simbola grada. Projekt obnove vrlo je važan kako bi valobran ostao na ponos Dubrovnika i svih njegovih građana.